Što poslije srednje škole? Zapeo sam na faksu, šta da radim? Danas postoji više od 40.000 zanimanja na kojima možete graditi svoju buduću karijeru. Stotine edukacijskih puteva kojima možete poći. Kako znati kojim smjerom krenuti kad se nađete na raskrižju puteva? Kažu da možemo ostvariti sve što zamislimo. Možda, ali sigurno brže napredujemo ako se posvetimo stvarima koje nam dobro idu. Ali kako otkriti u čemu smo dobri, a da nam se i sviđa? Career Direct je prvi alat na tržištu koji kroz preko 500 pitanja procjenjuje vašu osobnost, interese, vještine i osobne vrijednosti. Kroz 6 aspekata osobnosti saznaćete jeste li pustolovni, spontani, maštoviti, taktični, objektivni ili improvizator. Otkrićete što vas najviše zanima, u čemu ste najbolji i koje vrijednosti gajite. Career Direct popunjavate online i zato vam treba 45 minuta do sat vremena. Prava čarolija događa se na sastanku s ovlaštenim konzultantom, kada pronađete zlatnu nit svoje osobnosti, interesa, vještina i vrijednosti, te otkrijete kojim smjerom dalje u obrazovanju ili karijeri. Ne gradite svoju budućnost metodom pokušaja i pogrešaka. Uz Career Direct otkrijte za što ste stvoreni i krenite hrabro u bolju budućnost.